Povijesno gledajući, ideolozi Velike Srbije su se vezali na granicu Turskog carstva iz 1768. godine, kada je zaista takva jedna granica postojala. Dakle, u tim suludostima oni su se vezali za tu povijesnu činjenicu, ne računajući da je demografska slika Hrvatske, odnosno Slavonije, u tom momentu također bila, kao što je danas, pretežito napučena sa isključivo Hrvatima. Suočeni sa barikadama koje su kretale ne samo od Knina, nego i ovdje u neposrednoj blizini Virovitice, kod sela Senaš, Hrvatsko državno vrhovništvo na čelu sa doktorom Tuđmanom odlučilo je naoružati hrvatski narod. Naime, formirali smo na takav način da smo u okviru tih tadašnjih mjesnih zajednica podijelili dovoljan broj pješačkog naoružanja, nadopunjen sa lovačkim naoružanjem naših članova i simpatizera. I napravili smo jedan znatan prsten oko Virovitičke vojarne, jedne jakog uporišta, a također smo držali pod nadzorom i karaule u Terezinom polju i u Novom Gradcu. 25. siječnja 1991. godine, već prije dosta vremena praćeni od strane KOS-a Jugoslavenske narodne armije, gospodin Antun Habijanac, ja, a dva dana prije toga, da mi to nismo znali, podoficiri tadašnje Jugoslavenske armije Franjo Kovač i Vlado Šabarić, lišeni smo slobode, bukvalno oteti, i provedeni u vojno-istražni zatvor u Zagrebu. To 16 dana sam ostao u ćeliji. Poznato je političko suđenje koje nam je bilo nametnuto, izrežirano i montirano. Na tom suđenju ja sam treći dan već rekao da ne priznajem vojni sud, a priznajem jedino civilni sud Republike Hrvatske, jer mi je on jedino mjerodavan sudit. Hrabrost i žrtva koje su Virovitičani podnijeli u tim trenucima zaslužuje ne samo naše divljenje, nego i jednu ogromnu zahvalnost. U ovome procesu događalo se toliko stvari, događalo se toliko zapleta, da nikada ne mogu izbrisati se iz svijesti hrvatskog naroda fantastično organizirane ogromne demonstracije u Zagrebu 8. travnja 1991. godine, gdje je skoro čitava Hrvatska pokazala tim ljudima što je hrvatski narod, što on hoće i što on želi. Izašli smo 25. 1991. godine. Nisam ni sanjao kakav doček mi može prirediti hrvatski narod za ono sve što smo mi prošli i što smo dali, braneći Viroviticu i državu Hrvatsku. Lipnja iste godine dobivamo zapovjed da mobiliziramo tada nepostojeći 50. samostalni bataljun, i to koristim kao prigodu da dam pravnu formu svojim dragovoljcima. Dakle, sve ono što se radilo u ilegali dobiva svoju državotvornu pravnu formu i 50. samostalni bataljun počinje već od drugog ili trećeg dana svoje aktivnosti u smislu lišavanja slobode i zarobljavanju oficira KOS-a koji su dijelili na oružanje pripadnicima srpskog naroda na prostoru Virovitičke općine. Prva napadna akcija na ovim prostorima, a mislim da je to jedna od prvih napadnih akcija općenito u Hrvatskoj državi, to je bilo 1.9.1991. godine, to je oslobađanje sela Jesenaš koje je bilo iznad mojih, znači, položaja. Ja sam u to vrijeme bio zapovjednik prve satnije u 50. samostalnom bataljonu Bilogorske satnije koja je držala položaj gore prema znači selu Jesenaš, gdje su, odnosno prema našem Mijokoviću u Đulovcu. Budući da sam dobio saznanja kako će Banja Lučki korpus na taj prostor instalirati dalekometno topništvo s ciljem presjecanja Podravske magistrale i pruge koja veže ostatak Slavonije, što bi de facto bilo i izolacija Slavonije kao jedne regije, odlučio sam provesti prvu ofenzivnu operaciju u sudjelovanju sa pripadnicima Ministarstva unutarnjih poslova. Mi smo uzeli to uporište i što ja volim napomenuti, nikada poslije od toga datuma ono nije bilo van jurisdikcije Hrvatske države. Nakon toga, dakle, 14 dana nakon toga,
vršimo blokade karaula na rijeci Dravi, neposredno uz granični prelaz u Terezinom polju, odnosno karaulu u Novom Gradcu, iz razloga što smo dobili informaciju kako je komandir te karaule dobio zadaću da digne most, međunarodni most Terezino polje Barač u zrak, što nam je bila jedina fizička spona tada sa ostatkom svijeta. Dakle, nalazili smo se kao jedan otok slobode u tom trenutku. Tom prigodom došli smo u posjed veće količine i težeg naoružanja, što se je ostvarilo opet pretpostavke da u roku dva dana izvršimo opkoljavanje, dodatno opkoljavanje Virovitičke vojarne, da su oni uvezali kolonu i pokušali, kao što su to radili u drugim prostorima Republike Hrvatske, izaći sa tehnikom i sa ljudstvom. I nakon borbe koja je trajala približno dva sata, oni su prihvatili bezuvjetnu predaju. Znači, isti dan kada smo mi osvojili vojarnu, isti dan su ti ljudi pozvani i samo su preuzeli topove i tako je formiran prvi topničko-raketni divizion vjerojatno u državi Hrvatskoj. Pošto je to bila prva vojarna koja je osvojena, u kojoj su bila topnička sredstva. To je bila topnička brigada, sredstva su od njih uzeta, odmah su izvežena van vojarnu, znači ljudi su došli, sjeli u kamione, uzeli topove, granate, izvezli su ih na više mjesta, ne na jedno, zato što smo se bojali da će raketirati vojarnu avionima, što se drugi dan obistinilo, isti dan nisu mogli zbog magle. Dobio sam zapovjed da budem zapovjednik tada još uvijek nepostojeće 127. brigade i za njen razvoj koristili smo upravo to i 50. samostalni bataljon kao okosnicu razvoja. Brigade koja je već do kraja godine brojila preko 4000 boraca. Brigade koja je dala prvi mješoviti topničko-raketni divizion koji je poslije osamostaljen pod nazivom 19. I brigada koja je prošla, a po tome postoje relevantni pokazatelji, ratni put od preko 117 km, dakle pričuvna brigada koja je pregazila Bilogoru Papuk i došla na obronke Psunja 26. prosinca 1991. godine. Sastali smo se u zloglasnom Bučju sa pripadnicima 123. Požeške brigade, no u tom trenutku su nastupile faze pregovora koje su rezultirale Sarajevskim sporazumom od 3. siječnja 1992. godine i globalno gledajući brigade kao formacije tada je završio ratni put. Taj borbeni duh koji je krasio 127. brigadu bio je kao magnet za sve one domoljube koje nisu imali vremena čekati da se u njihovim sredinama formira takva neka postrojba, a posebno je to bilo izraženo kod naših prijatelja suboraca iz Koprivnice, koje je jednu grupu dragovoljaca na čelu sa gospodinom Capićem, 60-ak ljudi koji su se izuzetno tukli. Ne smijemo smetnuti s uma da su imali veliki broj dragovoljaca iz Zagreba, Kutine i ostalih hrvatskih gradova koji nisu bili direktno u tom trenutku izloženi ratnoj opasnosti i ja im se i ovom prigodom od srca zahvaljujem. Dakle, to je bilo presudno. To je bilo od presudnog značaja što na prostoru od Pitomače pa do Orahovice agresor nije uspio ostvariti svoj plan. Naime, koncentracija snaga po njihovom operativnom planu BDM 1 i BDM 2 trebala je biti sljedeća. Banja Lučki i Varaždinski korpus trebali su se spuštati, dakle, jedan iz pravca juga, iz pravca Banja Luke, drugi iz pravca zapada od Varaždina, usput Kupeći i postrojbe
oklopnu brigadu koja se nalazila u Bjelovaru, odnosno brigadu koja se nalazila u Koprivnici i tako stvoriti jedan čvrsti beden. Istovremeno, budući da je Slavonija podijeljena, gledamo, govorimo o istočnoj Slavoniji, u dva koridora, posavski i podravski koridor, svaki kapaciteta više brigada. Bilo je zamišljeno da Valjevački, odnosno Novosadski korpus krene jedan posavskim, jedan podravskim koridorom i da se spoje upravo ovdje na Virovitici, s čime bi stvarno stvorile takve pretpostavke da u ondašnjem okruženju i ondašnjoj snazi hrvatskih oružanih snaga, dragovoljačkih postrojbi, ne bi bilo ni teoretske šanse da ih pomaknemo. Svanulo je prvosvibanjsko jutro 1995. Hrvatske vojne i redarstvene snage krenule su munjevitom akcijom u oslobađanje dotad okupiranih područja zapadne Slavonije. Operacija je započela u ranim jutarnjim satima napadom hrvatskih snaga na južni i središnji dio zapadnoslavonskog okupiranog teritorija iz pravca Novske i Nove Gradiške. Krajnji cilj bio je ulazak u Okučane, središte neprijateljske pobune i terorističkih napada na zapadnoslavonskom području. Na glavnim pravcima napada bile su 81. gardijska bojna, 5. gardijska brigada te dijelovi 1. i 3. gardijske brigade, a u potpori pričuvne i domobranske postrojbe potpomognute protuoklopno topničko-raketnim postrojbama, hrvatskim ratnim zrakoplovstvom i postrojbama specijalne policije. Pukovnik Renato Romir, zapadnik 81. gardijske bojne. Je li bilo teško? Je, bilo je teško, sad smo ovom ušli. To smo čekali pune 4 godine i doživjeli smo, vredilo je biti ranjen za ovo. I nek hrvatski narod ne brine, mi ih čuvamo i riješit ćemo i obraniti svaku stopu naše zemlje. Pa kako ne, tu po 7-8 sati smo svaku utrdu osvajali, bilo je jako teško, ali smo ih razbucali.
Preslavi su oni za nas. Najjači smo. Gospodine predsjedniče, zapadnik 81. gardijske bojne, brigadir Renato Romić. Kako ste se snašli? Odlično, gospodine predsjedniče. Šta nam danas zameraju? Zašto je ovo postao problem za mnoge u našoj zemlji? Vidite da danas mnogi sa podsmehom kažu: gde su vam danas Karlobag, Ogulin, Karlovac i Virovitica? To nam ova nesrpska fukara, ovi mučenici i jadnici, što onima koji su ovu zemlju bombardovali skute ljube i ruke im ljube, oni hoće da kažu: gde ste vi danas radikali u tim srpskim mestima? Kao da nikada Srbi nisu držali ni Karlovac, kao da na samo nekoliko kilometara od Karlobaga i Virovitice nismo bili, kao da i danas nema preko 20% Srba u Ogulinu, kao da to nisu srpska mesta. Raduju se i Seire tome što su ustaše okupirale srpsku zemlju i hoće i nas srpske radikale da ubede da to nije srpsko, da smo mi govorili gluposti, da mi nismo znali šta je naše, a mi ni tada ni danas nismo hteli i nećemo ništa što je tuđe. Hoćemo samo ono što je naše, srpsko, a to jesu i taj Karlobag i Ogulin i Karlovac i Virovitica i sve te srpske zemlje. I to moraju da znaju. I neka se oni stide, neka se ti Srbi, rođenjem Srbi samo, stide koji sa podsmehom govore o tim srpskim mestima, o tim srpskim teritorijama.